oko počinka i ove teme neki su se već dobro naradili. I dok govorimo o počinku, govorit ćemo da kako i o radu, jer to su uzajamno povezane teme. Znam da je Oliver rekao da je jučer došao da malo počine, da se odmori i duhovno pripremi, onda je morao dizati sa ekipom šatore i pripremati. Ja sam također shvatio i uvidio koliko je ovo vrlo rijetka tema, a itekako važna i potrebna. Ja ne znam da li se u crkvama u kojima ste često govori o ovome. Ja moram priznati da sam kao propovjednik u zadnjih 20 godina sam tek jedan put propovjedao, i to kada je bio serijal 10 Božjih zapovijesti, pa da kako, onda ne možeš preskočiti ni onu zapovijest koja govori sjeti se da svetkuješ dan gospodnji. Ali itekako je ovo važna tema. Kad sam trebao malo promisliti i pripremiti se, da kako propovjednici vole i konzultirati literaturu sa tog područja, gledao sam u biblioteku ETF-a, Evanđelskog teološkog fakulteta u Osijeku, i vjerujem da znadete da je tamo jedna od najbogatijih biblioteka evanđelskog tipa u ovom dijelu Europe. Ima preko 100.000 knjiga. Jel mi možete vjerovati da suradnici koje sam pitao da mi pomognu, da nisu mogli naći 3 knjige o temi počinka. A počinak nije nešto neobično. To je dio našeg života, isto kao što je dio života rad. Pa mi znamo od početka Biblije, od početka postanka, stoji u Bibliji i Bog kaže da je Bog stvorio čovjeka s kojom svrhom? Da obrađuje i čuva Edenski vrt. I znam i sam da vrlo često volim govoriti o radu, podsjećajući sve vjernike i samoga sebe, da to bude izričaj naše zahvalnosti Bogu. Jer tijelo Kristovo smo mi, a ono treba biti funkcionalno tijelo. Imamo zadaću, imamo cilj, imamo svrhu. Razlog zašto nas Bog kao crkvu još nije uzeo gore jeste što još imamo misiju ovdje na zemlji. Navijestiti radosnu vijest, proslaviti Boga, učiniti ono što je njegova volja na zemlji. I dobro je da to ne moramo raditi sami, nego združeni zajedničkim snagama kao čuvari brata svoga, i da kako ne izolirajući ni sestre, jer smo i postavljeni biti uz njih. Sjeti se da svetkuješ dan gospodnji. I mi znamo da u našim životima vrlo često jeste ona potraga za izbalansiranošću. Jer smo skloni ići, ono što je Mojsije već rekao od samog početka, ili lijevo ili desno. I vrlo često se nalazimo upravo između toga, između prošlosti, i neki su opterećeni ili se sakrivaju u prošlosti ili bježe u neku budućnost ili su možda tjeskobni zbog budućnosti. Blago izbalansiranima. Koliko rada treba u našem životu, a koliko odmora? I pravo pitanje koje bih volio da vam odzvanja i da ga pokušate uz pomoć Duha Svetoga odgovorite za sebe, u svojoj savjesti, u svom srcu, jeste što tvoj život, što tvoj odmor i rad govore o tebi i u tvom odnosu sa Bogom. I vjerujte, treba malo otkopati, treba malo raščistiti pepel, pljevu, i vidjet ćete koliko je to važno i bitno pitanje, i bitno je doći do iskrenih, pravih odgovora. Jer mi smo ovdje da uskladimo život prema Božjem planu, da se vratimo na počela i da proslavimo našega Gospoda. O toj ravnoteži htio bih reći da u našem jeziku i našim jezicima postoje vrlo značajne i važne jednostavne riječi svakodnevice. Ili volimo ljenčariti, pa onda dan gubimo, zgubidanimo, džabalebarimo i besposličarimo, jer neki bi se htjeli odmarati, a nisu se uopće ni umorili jer nisu ništa radili. Međutim, ima i onih drugih, da kako, i mislim da će neka braća, da li u radionicama ili u nekim plenumima, govoriti o toj temi, onim radoholicima koji ne znaju stati, koji se ne znaju odmarati, koji, da li zbog nervoze, da li zbog možda bijega,
ili zbog prevelike vizije postaju neposlušni toj Božjoj zapovijesti, naputku, ideji. A Božja ideja je uvijek dobra, Božja ideja je uvijek važna jer Bog nam želi dobro. Pa i odmor jeste dar. Dođite k meni, svi koji ste umorni, opterećeni, ja ću vam dati što? Odmora. Da, odmor. Ali onda ćemo dobiti misiju i zadaću i viziju što trebamo učiniti i shvatiti koliko smo važni i koliko uvezani jedan s drugim možemo biti korisni za kraljevstvo Božje i za ono što je Bog naumio da učini u nama i kroz nas. Ono što Bog kaže uvijek je jedan važan recept za naše dobro, za naše duhovno zdravlje i za sve ono što je Bog namijenio za nas. I evo, sada mi dozvolite da u nekoliko još riječi kažem nešto upravo o tome što Biblija kaže o počinku. Da ste bili nazočni u nekim biblijskim događajima, događajima biblijske povijesti, što biste odabrali kad biste mogli izabrati da nazočite, da budete prisutni na nekim, u nekim od tih važnih biblijskih priča? Da li bi odabrali možda da budete tamo kad je Mojsije razdvajao Crveno more? Da li biste možda izabrali da budete tamo prisutni kada je bila bitka i kada je David, onog velikog grmalja Golijata, sredio najobičnijom pračkom i Božjom silom? Da li biste izabrali možda da budete prisutni u uskrsnuću, sili Božjoj koja je ustala Isusa Krista i koju će jednog dana ustati tebe i mene? I nećemo više živjeti u ovoj propadljivoj puti, nego ćemo biti zaodjenuti novim nepropadljivim tijelom. Kakav će to biti čuvar brata svoga u vječnosti, kada ćemo biti svi zajedno sa svih krajeva svijeta, zajedno udruženi sa sestrama i slaviti Boga cijelo vrijeme. To je naša nada, to je ono što bi trebalo biti gorivo iz dana u dan, kad se ustanemo pa sve do sunčevog zalaska, da vršimo volju Božju i da učinimo sve što do nas stoji. Ali svakako, čitamo u Postanku, na samom početku Biblije, što je Bog učinio. On je stvorio svijet. Nije se svijet slučajno dogodio, nije to išlo samo nekom evolucijom, iako je i dio evolutivnih procesa Bog iskoristio i može koristiti. Ali Bog je stvorio svijet, sve vidljivo, sve nevidljivo. I stvorio onda čovjeka. I pogledajte što onda u Postanku čitamo u drugom poglavlju, u tom poglavlju koje je toliko bitno i važno za sve one koji žele graditi život svoj na dobrim temeljima. Jer tu nalazimo i prvi počinak, tu nalazimo prvi dom, Edenski vrt je bio prvi dom, tu nalazimo prvi savez, nalazimo i prvi brak. Bog je sve prekrasno stvorio. I čitamo, i vidje Bog sve što je učinio i bijaše dobro. I onda dalje u drugom poglavlju. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svom svojom vojskom i sedmoga dana Bog dovrši svoje djelo koje učini. I počinu u sedmi dan od svoga djela koje učini. I blagoslovi Bog sedmi dan i posveti, jer se u taj dan počinu i od svega djela svoga počinu svega što učini. Riječ šabat se ovdje ne spominje u ovom tekstu, ali Mojsije kazuje o počinku, a to je hebrejski šabat. Znači jednostavno prestati raditi, odmoriti se, ohanuti. I tri su različita počinka o kojima kratko samo želim nešto reći. Prvi je ovaj o kojem smo čitali, taj Božji počinak, Božji šabat. I sam Bog koji je sve stvorio i bijaše dobro, je odlučio da se odmori, da počine. Napravio je prekrasno djelo. Nažalost, znamo da je čovjek vrlo brzo onda pao, pogriješio. I Bog je prestao sa svojim počinkom da bi pojurio spasiti čovjeka i čovječanstvo. Bog nikad nije stajao po strani. On je uvijek
aktivno tražio izgubljene i dan danas traži one koji još nisu počinuli u njemu. I ako ima netko od vas danas koji još nije u savjesti, u miru s Bogom, iskoristite ovo vrijeme sa najvažnijim prioritetom da se pomirite s njim, da uđete u njegov počinak, da prihvatite njega kao najvažniji prioritet svoga života, a to ostaje zasigurno za vječnost. Bog blagoslivlja sedmi dan i posvećuje jer on ima svoju svrhu. Bog je Bog vremena, ali Bog isto tako i Bog vječnosti. I dobro je da se snalazimo kao upravitelji vrlo ograničenog vremena, jer vrijeme tako brzo prolazi. Vidjet ćete, sad smo stigli, došli smo, evo na prvoj smo službi i dok ovako pusneš prstom, već će doći nedjelja i otićemo natrag. I tako naši životi vrlo brzo prolaze. Ali Bogu hvala za taj počinak. Vrhunac stvaranja, znamo, Bog je stvorio čovjeka i onda je počinuo. I kaže Augustin, jedan od crkvenih otaca, stvorio si nas za sebe, Bože, i srca su naša nemirna dok se ne smire, dok se ne odmore, ne počinu u tebi. Odmor je, počinak je toliko važna potreba u životu svakog čovjeka, u životu svakog vjernika. Ovo je taj prvi šabat, Božji počinak. Pogledajte sada šabat koji nalazimo među Božjim narodom, nacionalni šabat Izraelov. U izlasku 16. poglavlju 23. retku nalazimo naputak Božji da Izraelci koji su išli kroz pustinju uzmu ili pokupe manu za dva dana. I onda kasnije čitamo, mi znamo što je mana. Mana je dar sa neba, ono je slika Isusa, slika duhovne hrane. I vrlo važno, Bog se brinuo da se oni mogu odmoriti, da mogu počinuti čak i tamo u pustinji. I onda kasnije Bog daje u 20. poglavlju izlaska naputak za počinak. Sjeti se da svetkuješ dan i da se odmoriš. Oni su trebali stvoritelja slaviti nasuprot svih onih naroda oko njih koji su štovali kumire i idole. A Bog je izabrao Izraelce da pokaže svoju milost i svoju dobrotu. Trebali su biti drugačiji, trebali su biti sveti, što znači odvojeni, hagios, to znači za nas, danas novozavjetne kršćane, da trebamo biti odvojeni, sveti, ne odvojeni od svijeta jer smo u svijetu, nego da nismo svjetovni, nego božanski. Šabat je bio također slika Egipta. O izlaska, oslobođenje iz Egipta. I vi i ja koji smo u Kristu možemo Bogu zahvaliti večeras iznova i iznova, jer nismo više u ropstvu egipatskom, nego nas je Bog, kako u Kološanima stoji, Bog istrgnuo iz vlasti tame i postavio u kraljevstvo svoga sina Isusa Krista. I ako nismo zbog toga zahvalni Bogu, ako to nije razlog našeg veselja, razlog našeg spokoja i smiraja, onda se pitam što uopće može biti. Doista, Bog koji se brine za čovjeka, pobrinuo se da ovo ne bude samo religiozna obaveza, taj nacionalni izraelski šabat, nego da bude i humanitarni čin. Čak se i stranac i životinje su trebale počiniti i odmoriti se. Vi znajete, mi nismo nepoderivi. Mi smo ljudi koji se umore, koji mogu nositi puno, ali moraju ohanuti, moraju se odmoriti. I zato je Bog podario dar i dao tu zapovijest za naše dobro. I mi nekad kao da ne znamo stati. A Bog čeka da shvatimo i da mu dozvolimo da nas on vodi. U ostalom čitamo tu ujedno u izlasku i da je Bog odredio da se svaka sedma godina proglasi sabatikalom, a onda svaka 50. jubilejskom. I sad bismo o tome mogli govoriti na dugačko koliko je to vrijednost. Agronomi mogu govoriti i
pretpostavljam ljudi koji znaju bolje o sastavu tla, koliko je u poljoprivredi bitno i važno da zemlja odmori, da se nakon nekog vremena svi ti minerali i cijeli taj sastav presloži. I zato Bog koji je stvorio i zemlju i sve živo, on je znao i zato je dao takav naputak. Ne da bi čovjeku naudio, nego da bi čovjeku pomogao. I onda znamo, 400 godina prolazi, Bog govori po prorocima, Izraelcima, oni ne slušaju, tvrdovrati su. I što se onda događa? 400 godina prolazi i onda tek dolazimo onaj ono područje Novoga Zavjeta. Dolazi Isus, dolazi Mesija. Farizeji su, nažalost, zabrazdili, oni su napravili zakone od svega. Mišna, za koju ste sigurno čuli, su komentari u originalu dobro motivirani, ali je sasvim krivo sve krenulo. Ispalo je i pitati su se mogli Izraelci da li možeš nositi zubalo, da li smiješ i koliko popit vode, koliko koraka smiješ napraviti, kakvu vatru smiješ zapaliti. A onda dolazi Isus i kaže, subota je za čovjeka, ne čovjek za subotu. I onda dolazimo do onog trećeg područja koje je nama važno, taj šabat koji vrijedi za nas danas. I nalazimo u Hebrejima poslanici 4. poglavlju govor o našem počinku. I autor donosi zajedno počinak Božjeg stvaranja u 4. retku i onda onaj Izraelov počinak u 8. da nas pouči o duhovnom počinku koji vi i ja danas imamo po Isusu Kristu. Ne više po Mojsijevom obrednom zakonu, nego po Kristovom zakonu slobode koje sada uživamo. Isus je ostvario sve što je trebalo ostvariti. I znamo da su prvi kršćani onda na dan Kristova uskrsnuća slavili nedjelju. Ja neću ulaziti sada u sve te teološke propozicije i probleme, ali jedno vrijeme, u vrijeme rane crkve, kršćani, židovi su slavili subotu, pogani koji su se obratili slavili su nedjelju, jer je najvažnije bilo ne neki formalizam, niti fanatizam, nego odgovorno učeništvo. I na to nas i danas Gospod poziva. Da iskoristimo tu slobodu koju imamo u Kristu, da slavimo njega i da odgovorno kada uzimamo dan od odmora, kada uzimamo odmor općenito, da proslavimo njega, da to koristi nama, da napunimo baterije, da budemo svjedočanstvo onima oko nas. Jer znajte, u ono vrijeme staro pitali su Izraelce, oni okolni narodi, pa čekaj, pa ono, ne možeš uspjeti u biznisu ako se moraš odmarati, ako ne smiješ raditi. I to je danas u kapitalizmu u kojemu živimo također vrlo objektivno i praktično pitanje. Duhovno pitanje. Pa da li me neće preteći moja konkurencija ako sam poduzetnik kad on radi stalno, a ja počinem. Ali nije li tu slika Božje brige? Kad Boga stavimo na prvo mjesto, sve drugo dođe na svoje mjesto. Jer Bog je taj koji brine. Što nam vrijedi sve blago ako izgubimo ono najvažnije? A kad imamo ono najvažnije, onda imamo blagoslov Božji. I zbog toga, evo, ovih nekoliko riječi, neka bude podsjetnik, poziv, evo tek uvod, vjerujem da će braća još puno dublje zaorati dublju brazdu i da će vam Gospod govoriti da na tom području nešto uradi. Ja sam na početku, dok se još nisam obratio, bio umjereni ljenčina. Onda kad sam se obratio, i evo, sve do sad mogu se staviti u drugu kategoriju umjerenog radoholika. I još uvijek tražim do kraja balans. I mogao bih vam se ispovijedati naširoko koliko to nije uvijek jednostavno i za nas, propovjednike, iako šabat nije samo za propovjednike, nego za sve ljude. Nije naći lako uvijek mjeru koju trebamo naći. Ali zato smo tu, na dobrom mjestu, pred Gospodom. Pred Gospodom koji nas poziva da ne budemo neki novi farizeji, niti neki samoživi kršćani,
nego odgovorni učenici. Jesmo li spremni se odazvati danas i ovih dana? Bog nas na to poziva i zasigurno želi na nama raditi. Ja želim otvoriti svoje srce i dati Bogu mjesta da nešto promijenim i da nešto izbalansiram što trebam. I zato trebamo poslušati što Duh govori nama kao pojedincima i cijeloj crkvi. Amen. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום.